Parkiralište Porta Nove za vikend je postalo košarkaško igralište, jer je u Osijek stigao basket tur 3x3, koji se u Hrvatskoj igra već 12 godina. I ove sezone obilazi cijelu Hrvatsku, sada smo tu u Osijeku, ukupno će biti inače 12 turnira, ovo je peti u nizu, bili smo do sada u Čakovcu, Zagrebu, Šibeniku, Splitu i evo sad smo ovdje u Osijeku. Turnir se održava u nekoliko uzrasnih kategorija, seniori u 18, u 15 i u 13. Očekuje nas 30 ekipa, dosta veliki interes evo tu u Osijeku, bile su popunjene prijave. Natjecanje u Porta Novi odvijalo se u 4 dobne kategorije, a pobjednici su dobili i prigodne nagrade. Već dugo zajedno igramo košarku, konkretno sudjelovali smo na par ovakvih turnira, uglavnom u Vinkovcima, ovo je drugi put da smo na basket turu, a i bili smo na sportskim igrama prošle godine. Mi već dosta dugo godina igramo basket na igralištu, pa smo evo vidjeli smo taj event, jel događaj na Facebooku i rekli smo da vidimo kakvi smo za razliku od drugih ekipa. Bio sam uvijek bio visok, jedan me tata predložio da treniram košarku. Na početku mi se nije sviđalo, onda sam počeo shvaćati kako je to vrlo zanimljiv sport i ta timska igra i sve, i onda sam nastavio trenirati i nastavio vježbati u radu. Basket tur 3x3 oduvijek je bio zanimljiv, može se igrati na raznim atraktivnim lokacijama, a dinamičan je i zabavan za gledatelje. Po novom je basket 3x3 došao i u olimpijsku obitelj. 3x3 je ono, od samih početaka košarke se igra, vrlo je popularan, a odnedavno je postao i olimpijski sport od prošle sezone, tako da će 2020. biti na olimpijskim igrama u Tokiju. Evo, vjerujem da će to donijeti do daljnje popularizacije ovog sporta. Osim klasičnog natjecanja 3x3, posjetitelji Porta Nove mogli su se okušati u natjecanjima kao što su zakucavanja trice te u poligonu za najmlađe. Pravila igre predstavila su u Porta Novi svoj drugi album Kako nam stvari stoje. Zapravo malo moderni zvuk od onog što je bilo na prvom albumu. Malo smo eksperimentirali sa razno raznim instrumentima koje nismo čak ni čuli da postoje. Međutim, ono što mogu reći je da vas stvarno očekuje dosta pjevnih pjesama, plesnih pjesama, ima tu i balada. 10 novih pjesama, točnije 11, ali jedna je samo remix ove naslovne pjesme Kako nam stvari stoje. Pa malo smo pokušali biti još možda mrvicu moderniji u produkcijskom smislu, aranžmanskom smislu, više malo u trendovima i biti ono 2018, koliko je to najviše moguće. I evo, godinu dana mukotrpnog rada, puno truda, zalaganja i odricanja i svega, evo, sad na publici je da procijeni koliko smo uspjeli u tome u našoj naumu. Dečki su nedavno izdali i spot za pjesmu Ime ljubavi, koji donosi i prave ljubavne scene njihova pjevača Ivana. Spot je evo već tjedan i pol vani, za sad su jako dobre kritike, neki su čak rekli to su stara pravila igre, što je recimo dobra stvar jer su ljudi zavoljili pravila igre koje su nekad bila, jel? Tako da evo, kritike su dobre, meni osobno to bio najzabavniji spot za snimat, ono, ostvario mi se dječaški san, a to je da cijeli dan imam Luna Park sam za sebe i to besplatno. Novi album Dečki iz pravila igre promovirali su u Porta Novi ispred Tisak medije, a posjetitelji su mogli čuti kako najveći hitovi benda zvuče u akustičnoj verziji. Kad svirate akustično, to je meni sasvim drugu čar, gdje su ljudi puno bliže, puno prisnije, puno bolje osjećate njihovu energiju, odnosno sam način prijenosa energije od nas prema njima je puno lakši. Obožavatelji grupe Pravila igre nakon live svirke mogli su s dečkima i popričati, fotkati se, a i dobili su mogućnost da im se na primjerak novog CD-a potpišu svi članovi benda. Iako sniženja službeno počinju 1. srpnja, uvertira zvana popusti u Porta Novi je već počela. Omiljene komade sada možete kupiti po cijenama sniženim i do 50%, pa je ovo idealno vrijeme želite li uloviti dobar odjevni predmet prije nego vas neko preduhitri. Stoga provjerite sniženja već sada. U nedjelju 24. lipnja u 11 sati u Porta Novi vas očekuje besplatna predstava dječjeg kazališta Branka Mihaljevića, Anica i Danica. U vrijeme blagdana 22. i 25. lipnja Porta Nova radi prema redovnom radnom vremenu.